malo sasvim prirodne inteligencije, ili u krajnjoj liniji izložiš se, dobiju opekotine, pa više nećeš to raditi. A kad se namreš krema, imaš iluziju da si okej, okay, da se ništa ne zbira. 60. godina je isto tako jedan animator, jedan čovjek koji je zapravo za Disney radio, John Watts je zvao, on je snimao fotografije, te takozvane time-lapse fotografije, znači fotografije gdje svaki 15-20 sekundi slika cvijet i onda ga prikaže kako se odvada. I vidi da slikući to cvijeće, da različito raste po raznim vrstama svjetlosti, to ga je zaintrigiralo i počeo se tijem baviti danas 20 godina. On je u toj serijalu gdje se svom serijalom izvode kadrove njegove, jer vidio je osim da cvijeće i biljke drugačije rastu pod raznim bojama, a onda je krenuo na miševe. Pa s tim brzim kamerama je slikao miševe pod ovim ljubičasnim, žutim, plavim, crnim svjetlom, pa su neki bili fini debeljuškasti, obično neko su bili pod svjetlošću punog spektra. Dok su ovi drugi, ono, otpadla mi je dlaka, bili su agresivni, razboljevali se slično. Potom je to stavio u učionicu, u školu, negdje je stavio razvijena tijela punog spektra, drugi ono, koji nije punog spektra, to su uglavnom sva ovo. I isto tim ubrznim kamerima, odjednom, osim što se vidjelo kako nekakav, kako su djece koncentriranja i drugo, broj karijesa se smanjuje slično. I ne treba nas to čuditi, ja sam ovaj predgovor ove knjige iskoristio da tu priču proširim jer u vrijeme kada je Jacob Liberman napisao ovu knjigu, još se nije pojavila to sam geznik i sve te priče koje danas su dosta popularne i poznate ljudima i novi koriste sa velikim uspjehom. To sad tek se može reći ako 5-6 godina je ova spontan feedback kako se dolazi. Pa sam uvodu na kraju krajeva iskoristio da ono što je bilo ono krajnje instanca te priče je ono što je Hirata Manek, taj Dijas, predstavio svijetu neći način na kako se sunce možete direktno liječiti gledajući od njega i na kraju krajeva dijelo svjetlosti su sadržane sve boje. I u ostalom postoji i, kako se zove, način da zapravo se toliko prilagodite u takvom nepoznatom danas mehanizmu još uvijek, ali funkcionalno da na neki način i svi uzijemo hranu od sunca direktno ili indirektno, a moguće, dakle, i direktno. U samom slučaju, to je u stvari bila jedina knjiga pozitivna o suncu koju sam našao, uz još jednu, a to je bilo ovo ljekovito sunce, koja se sunčeva svjetlo se zdravio u 21. stoljeću, koja se ne bavi toliko povišću helioterapije, samo na kraju malo, zato iz poglavlje u poglavlje se bavi kolesterolom, krvlju, kako se zove, sunčenima, osteoporozom i svim drugim stvarima koje su danas već pokazane, nije samo D vitamin, koji nije vitaminov hormon, nego mnoge druge stvari su tu prisutne i u stvari mi stalno i zapravo jesmo na neki način podsvjetljeni. Na tome, budete u ovakvom prostoriji cijeli dan, ako svjetlost nije punog spektra, nego ima pikova u crvenom ili u plavom, onda već ste izloženi nečem što je neprirodno, potom izlazite u automobil koji ste naučili sa zaštitom od UV zraka, opet je nekakva histerija vlada protiv tog UV zračenja, makar je ona u stvari najhranjiviji dio sunčeve svjetlosti i sve one kreme koje to blokiraju u stvari samo blokiraju uzimanje najboljeg od sunca. Evo, kad sve spomenuo u knjigu Parapsihološki ratovi, Elmar Gruber, to je, ja mislim, prva vaša knjiga koju sam objavio, jer kod tog žanra parapsihologije ima isti problem kao kod ove ufologije. Ima gomila knjiga, pola su zastarjela, pola su dosadne, neka se bavi samo telepatijom, druga samo nekim eksperimentima i slično, nema one prave sveobuhvatne knjige i suvremene. Jer pazite, koliko ja znam, u Jugoslaviji 70. godine je izdana knjiga, ili možda kasnije, 70. izvorno, iza željeze zavise, koja je jako dobro prikazivala i otkrića dvije američke novinarke u Bugarskoj, Rumunjskoj, Češkoj i Sovjetskom savezu, jer su tamo ta istraživanja bila na neki čudan način jako, kako bi imao 60 centara u kojima je istraživao takve stvari, jer su u Rusi kao bili ono materialisti, oni ne vidu ništa nadprirodno, i onda su imali, kad su uvažili takve stvari, oni bi rekli, to nije nadprirodno, to je prirodno. Tijeka su otvorili vrata da se to istraži, na neki način to nije imalo stigmu koju imamo na zapadu kao uopće nećemo tako odreći ulaziti jer su nemoguće. I zato su bili tako, na neki način, napredni u tim stvarima. E, međutim, kad sam prije par godina, kod jednog prijatelja vidio knjigu, prvo sam je fotokopirao, kad sam se naručio, Psychic Wars, psihički ratovi, možda bi malo nesredni izraz, ono kao neki ratovi sami sa sobom, ali parapsihološki je zbog tog starog izraza ipak razumljivijeg možda bio jasniji. Uporaba paranormalnih fenomena u špijunaži i najnovija otkrića je, evo, nevjerojatno. Ove sekunde sam očio da umjesto otkrića piše otrkića. A gledam ovu knjigu već 4-5 godina. A to vam je to ono, takve slova, jednostavno ne vidite takve stvari. Nevjerojatno. A to mi je zato da vam um sam slaže rečenice. Znate, ima to eksperimenti, pomiješate slovo u rečenici, sve mi ćete pročitati sve što piše. Uglavnom, ta najnovija otrkića su također ove knjizi. Naime, što se zbiva? Od 72. do 94. u Americi trebao taj program Remote Viewinga, gdje je prvo
CIA uplašen onim što čuje Sovjetskog saveza, da oni razbijaju ne znam kakve stvari, čak je to bilo histerije. Oni su mislili da možda ako neki je ruski predsjednik poželi predmeti američkom predsjedniku da će ga špionirati kroz taj predmet. Svačeg je to bilo, pazite. To je bilo takvih apsurdnih priča, oni su se bojali ono Rusa kao da će im oni vjerovati razne stvari, da su da jedan čak pukovnik predložio da u nuklearne silo se objese balone Mickey Mouse, a kao ruski remote viewer vidi balone Mickey Mouse i onda ne, to je nemoguće, krivo mjesto gledamo. Dakle, to je išlo tako isterije. I onda su oni došli sa nas druge dva vjeta CIA, to je jednom poznatom danas fizičaru Halu Puthoffu, koji je bio banarički časnik, fizičar, i kao takav po njima je dobro zaleđimo da se bavio takvim osjetljivim poslom i on je s jednim američkim umjetnikom Igom Svonom koji ima te sposobnosti krenuo to istraživati, stvarati protokole. Taj gospodin je testiran, da li vidi što ima postoji u sefu ili zatvorenim kuvertama, i oni su krenuli. Protokole su razvijali, onda su nalazili nove talentirane pojedince, pa su razvijali tzv. Sexy koordinate, znači po karti nekakva koordinata koja koje trebaju nacrtati ili nekakvu fotografiju ili neki čovjek koji je negdje na neko mjesto. No, remote viewing je tu pokazao i potencijale i ograničenja, jer često puta na slikama koje bi ti remote viewing nacrtili su se vidjeli točni obrisi onog što se tamo nalazi. Ali samo ako usporedite izvornu fotografiju, odnosno to mjesto i to, i njegov crtež. Sam crtež je bio zapravo lišen nekih ključnih informacija, poput, ne znam, adrese i tako. Onda je kasnije vojska u Fort Meadu počela tražiti ne nagarne pojedince, nego gledati možda svakog vojnika u tom obučiti. Pa su nastali novi timovi koji su potom i korišteni za, ne znam, srušiti se avion u Kongu, gore u Sikorinju, novu podvodnicu. Pa ste u remote field da sada gledano par stotina stranica svega. I 94. program nakon 20 milijuna dolara završen i postoji otvoren. Kako je ovo knjiga krem 90-ih, ja ne znam na koji način ove druga, nisam imao skoro nikakve podatke uspio naći, ali ta tri djela knjiga koja on ima, prvi dio remote viewingu, to je najdetaljniji opis remote viewingu koji sam nikad vidio. Prepun tih detalja, ko je, kako radi, šta, koji su bili problemi, koji protokoli, koje zamke. I jer imate puno knjiga remote viewingu, ali to sve pišu bivši remote viewingu koji sad prodaju svoje usluge. I vrlo često nisu baš tako ješti povezači kako se predstavljaju. Potom, središnji dio prikazuje što se zbivalo u Sovjetskom savezu 90-ih i prije, sad je to bilo otvoreno, to su brojni eksperimenti pokupno prikazani, utjecaj namjere, psihometrije i drugo. A najzanimljivije je što treći dio prikazuje takve istraživanje u Kini, jer Kina je danas zatvorena, dosta zemlja i možete tamo doći vidjeti određene stvari, ali recimo njihov glavni Aurena, centar za rakete, on je također i centar u kojem se radi mnoga druga istraživanja. I danas u Kini ima jako puno djece koja imaju čudne sposobnosti da mogu čitati kožu i slično. I to on se baš u tim centrima istražuje. Kinezi su prema tome imali pak drugačije stavio od Rusa i od Amerikanaca. Kako su oni od uvijek imali jednu tradiciju koja zvala Qigong, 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 ovisno kako se kaže. Oni su rekli to je tajna stara i to je govorio njihov šef njihovog raketnog programa, znači jedna politički i tehnološki vrlo utjecajna figura. Ko rekao, to je naša drevna kineska tradicija i možemo nazvati duhovna tehnologija ako hoćemo, koju ćemo mi dalje razvijati. I oni su počeli te klinice istraživati, bio je tu čak jedan Kinez, kom teško sad to ime reći. Možete li zamisliti da tam ne malo se nešlo, ne, ne se, kako se to što znao, nije malo se to uglavnom, koji je čak mogao kupce iz, prenositi parapsihološkom namerom iz staklene boce, ali sad su već postavile i high speed kamere, pa su mogli snimati tisuće sliče u minuti pa bi se vidio točno frame gdje bi kupac bio u staklu i slično. Uglavnom, jedna sveobuhvatna knjiga je to bila jedina tako koju sam znao koja je pokrivala sve nove stvari, sve u njoj i u stvari nikad više jednu drugu nisam našao takvu, a iz tog žanra nemam, Bog zna kakva količina knjiga, ali 15-20 čovjek će tijekom života skupiti ako ga to zanima. Ovo sam spominjao, ovo je nova knjiga Tajna talenta u kojoj autor pokazuje u kojoj mjeri se talent ne rađa, kako mislim, nego stvar. Naime, zanimljivo je vidjeti kako na nekim mjestima, na nekim najzapečenijim selima ili treniralištima su rasadnici teniskih legendi, šakovskih legendi, svakakvih drugih stvari. I on kreće zapravo tragom talenta i uočava da prvo postoje načini učenja, potom postoje ljudi koji su šaptači talenata. To nisu najbolji predavači, ali oni najbolje znaju oblikovati talente. Potom postoje kemijske promjene u mozgu koje se događaju. Uglavnom, još jedan se pokazuje da nisu zapravo zarobljenici naših ograničenja, kako se to obično smatra, i što vas naravno u ostatku zakoči da učinjem u tom smjeru. Evo, neću još dugo, recimo, možda i hoću, ne znam. Recimo, ovo je knjiga Projekt svjetlosna kugla, koja je još jedan sasvim fenomen s početka 21. stoljeća, koji je mnogim ljudima privlačio pažnju, meni su često kuda ljudi slali fotografije, oni su to zvali orbova,
To je naravno korištenje engleske riječi, nisam ga sad projektor, kako se knjiga zove, projektor, nego svjetlosna kugla. Uglavnom, nekako urednica negdje u svijetu, jer mi smo ovu knjigu objavili, ali ona je osmislila, je uzela dvojicu ljudi, ovog Michela Leibnitza i Klausa Heinemana, ovaj prvi je teolog, ovaj drugi je fizičar, i ovdje je slika Orwell godinama, ima stotine tisuća fotografija, i rekli mi da svaki svoje perspektive napiše jedan pola knjige, sve što bi se to moglo vidjeti, saznati, čuti, kako slikati i slično. Zanimljivo što je ovaj teolog pisao puno fizikalnije, ovaj fizičar puno teološke, spiritualni, ali ključno je što su oni to objasnili, dakle oni su prošli kroz cijelu tu priču, prošli kroz sve one točke, jesu li to orbovi, nisu orbovi, šta su zaista refleksije čestice svjetla, a što nisu, jer refleksija može biti, mora biti neka čestica blizu fotografskog aparata, ako orbovi vidi tamo pola, ga vidi za police, to očigledno nije čestica svjetla. Potom su izabrali teškom mukom gomilu fotografija, i da li su čak i naputke kako naš pravi fotoaparat, razmišljali su zbog čega je to tehnologija uopće omogućila takva slikanja. To su fotografije koje prikazuju razne vrste orgola. Pošto imate orne šuplje, pa imate one koje zanimljaju što čak imaju oni svoje profile, oni su ih pokušali sortirati. Vi imate neme fotografije to neki orgol, pa malo kasnije se imate tamo. Oni se međusobno razlikuju po, da tako kažemo, licu. Jer u isto vrijeme imate čestice prašine koje su prazne bijeli svjetlosni krug. I to su uglavnom, oni rekao, retrotična grobljena čudna mjesta i slika, to onih je doma sliku na svom trinu, praktički je pozvao. Tu imate ovakve koje su šuplji, stregani, pa nekakve plazmatske naboje, pa vidite orgovi koje nastaju pa se pretvore u plazmu, kao što pokazuju ove slike. Čak i tu bi jedan pokušaj sortiranja njihovih, znači po nekakvim unutarnjim njihovim osobinama, vidite ovo, ono, to će svaki ima nekakve drugačije redi. I u stvari je to bila jedina knjiga iz tog područja i sam vidio da s tim nekim fenomenom koji je anegdotalan. Ljudi slikaju slično, pa pošalju povijek, nemo kažu to su čestice, to nisu. Gdje se neko dao truda i napisao sve što zna o tome, uključujući tehnološke performanse fotoaparata, na koji način prepoznato neko je pograza slika. Je li to tek optička iluzija ili nije? Što bi to uopće moglo biti? Čak i takva nagađanja. I jednostavno, to je pravo granično područje ljudskog znanja i to ovaj put napisano ono, na način, najtemeljniji način koji se uopće može toj temi pristupiti, bez ikakvih težnika prema napravim nekog ovom spiritualnosti. Oni eventualno na kraju nagađaju šta bi to moglo biti, možda neki osjećaj nekih bića u drugoj dimenziji, ali uglavnom se time ne bave. A problem je što danas govori slika o te orgove, a slika uvijek ili na okupljenjima djeci, na duhovnim okupljenjima, svi odmah o njoj reći svijetu to popularno, odmah skaču, to su duhovi, dobra bića, ovakva, onakva. Jednostavno postoje stvari koje čovjek želi vjerovat, pa i može, ali velika razlika između toga i ono što se doista u nekoj temi zna. Ima jedna knjiga domaćeg autora, jedna od dvije, a to je jako malo, pak se uzme odreš da je druga moja vlastnika. Stjepan Đurnik, on se pozabavio jednim fenomenom koje je uvijek granično područje, to su kitogrami u usilima. Oni, naravno, se razbivaju, kao što je poznato, dvije engleske pokrajine, još druge po svijetu. To pričamo o autentičnim krugovima u žitu, ne onim koji su ljudskog podrijetla, znači od stvarima, jer da se imate i umjetnike koji rade takve krugove, ali on, to su oni koji nastanu brzo, gdje biljke nisu izgrađene, nije uništene, gdje su čuvorišta rastegnuta kao nekakvu plazmu da ih istopila i slično. Međutim, to je jedno granično područje koje jednostavno nema nikakvog objašnjenja. Pazite, to jednostavno se događa i niko uopće ne zna što bi smije. A Đurnik, Stjepa Đurnik je pokušao to spojiti sa fenomenom krugova na ledu koji se događaju i svjetlosnih krugova na pročeljima zgrada. Če isto imate na fotografiju, ako gledate na internetu, vidjet ćete da ima takve stvari u Hrvatskoj, Bjelovar, kugla, rijeka. To su jednostavno krugovi koji bi trebali biti na prvi pogled kao refleksija neće. Nema od čega biti refleksija, da ne pričamo da bi za tako precizna refleksija na tako velikoj udaljenosti, ako pričamo o nekoj udaljenoj zgradi, bilo potrebno točno određeni, kako se zove, određeni parametri u samom staklu, koji su čak i istraživali, ono mislim, smo se učili što i slično. I da vidim, nisam li sve, tu sam knjige spomenuo, jesam, dobro. E da, za kraj ostala nova knjiga, to je kroz vrijeme, zašto ne? Ja sam, naravno, kao i svi čitatelji, sve to odvijek najviše volio baš tu temu, jer ona sa svojim mnogobrnim paradoksima pružuje beskonačne mogućnosti raznih scenarija, što svjedoči popularnosti nula povratak u budućnost. I kako se ne usiduju se drugi čito te priče o vremenu, čak i u jednoj zbici ja se priča koja sam napisao 15.4.5. od putovanja kroz vrijeme. Tako sam i kupovao razne knjige koje su bile znanstveno popularne, naravno gdje su fizičari pisali ono Stephen Hawking ili neki drugi, i ono jedno mozaik prve knjige Tajne prostora i vremena, o crnim rupama, zakrivljenjima, mogućim vremenskim petljama i slično. To je bilo sve zanimljiva materija, međutim, kako sam se u isto vrijeme ovim drugim područjima bavio, mi
mjestevični, na raznim mjestima nalazio na situaciji gdje svijest i vrijeme nešto rade međusobno. I naravno, mnogo vrijeme legende koje mnogi ljudi uzimaju za stvar. Tako sam knjigu, ako zauzmemo uvod i ako zauzmemo nekakve sitne podpoglavlja, podijelio tri temelje cjeline. U prvoj cjelini su svi fizikalni, znači to je relativistički sfera neaštano, pa malo i kvantno fizikalni modeli koji zapravo što Hrabović djeluje nikako ne zabranjuje pogodnje kroz vrijeme. Po matematici ono je moguće i niko ne zna zašto stoja vremena ide u jednu smjeru, a ne ide u drugu. I u stvari ta tema se pojavila u fizici još 49. kad je jedan matematičar Kurt Gödel izmislio jedan model svemira koji se rotira za svojom uči svjetlost, pa je stvorio to što fizičar zove zatvorena vremenska petlja. To nije bilo baš jako popularno, bilo je par nekih takvih modela kao Tipler, Valja, po svemiru i slično. Sve je negdje do 80. godina kada je Carl Sagan išao raditi svoj pisat SF Roman Kontakt, o kojem je postao sam i onaj običan film sa Jodie Foster. I on je htio da u njegovoj knjizi ne bude samo nekako crvotočina kroz svemir kao u Star Treku, neki hiperprostor kako idemo. Neko da to bude prava fizikalno moguća crvotočina. I obratio se svom kolegi Kiku Tornu sa jednog sveučilišta da mu razvije nekakav model prave crvotočine. I on je krenuo natrag i razvio je jednu crvotočinu koja je jedan gdje pritisak, egzotična materija, drži da se ona ne guši, koja postoji, naznake da je mogla postojati iz jednog eksperimenta koji zove Kazimirov efekt, to nije sad to bitno toliko. Uglavnom, u toj knjizi se pojavila prava fizikalno moguća, teoretski, znači crvotočina. Iz početka čak i sam Kip Thorne nije shvatio jednu stvar, da ako je to crvotočina kroz prostor, a u vašem smo svemu su prosto vrijeme je zapravo jedna cjelina, da je to u isto vrijeme i crvotočina kroz vrijeme. I on je to kad je to uočio, uz pomoć dva svoga suradnika, napisao jedan rad o tome, koje je objavio ga, to jest objavili su mu ga, ako tad se ljudi tim stvarima uopće nisu htjeli zamarati. I onda to je pravo epidemiju mnogobrojnih ljudi koji su radili te mentalne, te fizikalne modele, nekakve, i našli su mnogo rješenja koja su omogućavala razne vrste zatvorenih vremenskih petlji, tako ima, to sam ja sve nabrojao, ima to zadnjih 20 godina, barem 20 mogućnosti teoretskih, naravno, ne znači da se neko odna sa crtači stol i način investitora, ali tih raznih Kjer Bremovu, Tiklerov modelu, Richard Gott, Kip Thorne, profesor Male, tamo se ovaj jaka, priličan cijeli niz fizičara. Ali, u drugom pogledu dolazi ono što mi je bilo zanimljivo stvarno, jer kao prvo, parapsihologija je pokazala, i zapravo sam to pogledu krenuo od blažeg prema drastičnim primjerima. Nam je pokazalo se da naš mozak i neki dijelovi našeg organizma cijelo vrijeme vide nekoliko sekundi budućnosti. Naime, američka vojska 70-ih htjela istraživati nekakvu mogućnost vojnika da predviđaju događaje. Pozvali su jednog fizičara koji je kasnije postao poznat kao parapsiholog, Dean Radin se zvao, a njega isto zanimao taj fenomen sretnih vojnika, znači onih koji se u situacijama gdje se ne može preživjeti jednostavno izvuku. Oni isto možda imaju nekakve lagane predosjećaje, intuitivne, što i kuda da skrenu u mraku. I onda je sa detektorom laže radio, prikazivao ljudima u stroj protokola, ne bilo zamora i drugih stvari, slike lijepog i ružnog sadržaja, i pokazalo se da fiziologija tijela je reagirala tako da ona unaprijed znala, svijest još nije znala, slijedi li ružna slika ili lijepa. Poslije potom je 50. godina psiholog jedan iz Nizozemske Dick Bierman ponovio te eksperimente, ali ovaj put sa ovim uređajima kao sarkofazinovim CT-om koji mjere zapravo aktivnost u mozgu. Jer isto tako kada nam se prikazuje slika recimo lijepo kraju, lika ptičice, slično, pali se neki centar u mozgu, ako je slika, ne znam, nasilja, rata, smrti krvi i drugih stvari, pali se neke druge. I opet se pokazalo isto u stotinama eksperimenata, uvijek na neki način stvari se vide u napad. Čak se tome, evo, pri par godina, jedan Nobelovac, Kjeri Nobels, kada dobio Nobelovu nagradu za kemiju, rekao to, jedna malajcima, to zapravo mi to čak uzijamo zdravo za gotovo, svi mi imamo neke predosjećaje, znamo takve priče. Međutim, kako ste vi čovjek ono, tvrdog modela gledanja svijeta, to za nas, vi znate koje su implikacije takvog jednog otkrića. On se isto je zložio tome, doslovce rekao, ovo bilo je sablo sam da mogu vidjeti 2-3 sekunde u budućnosti, to je moja fiziologija i to jednostavno ne bismo smjeli moći raditi, ali u stvari u nekom drugom modelu bismo mogli. Institut HeartMath koji se bavi srcem je išao gledati koje organe vide, pa se bilo srce vidi 3 sekunde unaprijed, mozak vidi drugo. Drugo reći, naš mozak stalno falsificira stvarnost. I to nije prvi put da je to otkriveno. Možda negdje u knjižnici postoje knjige 60. projekt Bill Pass, gdje se pokazalo da čovjek kad ide raditi neki pokret, prvo ga napravi, a tek onda mozak donese odluku da će to napraviti. I onda poslije falsificira tu sliku. To je fenomen koji nikad nije objašnjen i ovo je vrlo sličan.
Međutim, svijest i vrijeme očigledno da reagiraju nekako na neki način, ali također imate tu situaciju s proročanskim snovima, kakve su recimo skupljeni kraj 19. stoljeća britansko parapsihološko društvo je bilježilo dosta toga. Potom imate parapsih opet iz remote viewinga, situacije gdje su remote vieweri gledali neku dajnu lokaciju, pa gledali na njoj vidjeli neke osobine i onda bi reklo se, ako vešli se, nema ih tamo. Ali su uostalno vidjeli osobine koje su bile prije 50 godina, kao da je nekakva svijest nije se baš dobro provocirala u vremenu. Onda imate situacije u kojima se koristi psihometrija, to je ona situacija gdje ljudi uzme neki predmet o priču njegovu prošlost. I taj Poljak Stefano Sovjetski je 70. godina bio pozivan na arheološka nalazišta jer on bi zatvorio oči i neki friend rekao tamo je bila holiba. Čak i za jednu magdalensku kulturu u Njemačku, tako se je zvala, rekao da su imali čudne frizure, što niko nije vjerovao da su našli te figurice. I na to jedna parapsihologa je na arheološkoj konferenciji 72. Čak se istaknuto kako bi takvi ljudi bili velika pomoć arheologi, napisana je knjiga o Visions in Time, dosta dosadna, ali sa puno tih primjera. Kako se zove, potom su bili eksperimenti, može li se mijenjati, dobro, budućnost, kao možemo, ali i prošlost. Pomoć uređaja koji su dobro random event generatori, znači generatori nasumičnih događaja koji su parapsihologiji korišteni, time se ovaj knjiga parapsihološki ratovi, kad su ljudi vidjeli da ne može, ne umre čovjek koji će lako mi se stvari, pa su gledali može li svijest i namjera utjecat na promjenu statističkog iskora velike količine događaja, znači crne djele kuglice u gornjala cure i slike kao da indijanaca se nasumično pokazuju, uvijek ovdje 50% kod tih događaja. Međutim, kada se svijest uplete namjera, vidjelo se čak da se može utjecati da se ishod promijeni u korist jednih ili u korist drugih. Ponekad je čak čovjek ima jednu namjeru pa je bila druga i čak se bila svaki umijem neki svoj statistički otisak. Pa su pomoću tih uređaja išli gledali mogli utjecati na broj klikova, ali na vrtce koja je snimljena već prije. I slično, to je radi jedan telo šnijet, ja nisam poznati od tih fizičara koji se bavili tim regulima, random event generatorima. Tu su opisani eksperimenti detaljno. Pa sve do situacije gdje ste imali takozvane, to su sad čiste anegdote, ali jedna autorica Jerry Randall skupila takve anegdote u knjizi vremenskologije i ljudi jednostavno kao spontano kao nađu nekom drugom vremenu pa se vrate. U rijetkim svih situacijama postoje nekakva objektivizacija ako čovjek snima nadzor na kamera ili biološki čuvar i slično. I zadnje poglede su urbane legende o putovanju kroz vrijeme, znači to su one priče koje mnogi ljudi danas vjeruju. Ja ne znam, jesu dovoljno nisu, ali to pokazuje koliko ljudi nije želio. Imate taj Dalancourt, imate projekt Montauk u kojem isto snimim film, imate taj kronovizor oca Ernetija, znači čovjek koji je zapravo bio stvaratelj crkvene glazbe, dosta poznati znanstveni vatikanski koji je jednog dana rekao da je napravio kronovizor koji vidi u prošlosti i slično. Kod svih tih priča, naravno, uvijek je kroničan manjeg dokaza. Uvijek postoje ljudi koji kažu to je zaista tako bilo. U knjigu sam stavio završio sa tim Johnom Titorom koji doista pokazuje koliko ljudi žele to vjerovati. Taj čovjek, to uopće nije čovjek, se pojavio na internetu kao ja sam John Titor. Mislim, ja sam malo djece imao lažne profile na internetu, drugi. A on je rekao, ja sam John Titor, dolazim iz budućnosti, pitajte što god hoćete. I ljudi su, ja sam to pratio godinama, razne pitanja postavljali, on je objašnjavao da se tu vratio iz budućnosti gdje je građanski rat, pa nekakav, ne znam, čip iz kompjutera. Kad bi fulao u predviđenjima, onda bi rekao, a to je se dogodilo u drugoj vremenskoj liniji. Poslije jednog potom je natalijska televizija poslala prijatno objektive na pronađe, ima poslu taj čovjek, ustanovilo se da ne. Ali to ništa ne smetalo ljudima, toliko su zapravo htjeli vjerovati u putovanje kroz vrijeme. Uglavnom, to su do sad objavljene knjige iz Obelijske, još ove godine izlaze nove, koje je zapravo jedva čeka, recimo, Joseph Farrell, koji je namješavljena za Harry Sitchina i David Icke, sa puno malih knjiga koje pričaju o drevnim vremenima, nema tako analitički način, spekulativno, bez navijenja. Iako bude prva knjiga imala nekakav odaziv, on ima cijelu nekih knjiga koje će se pojaviti, pa onda recimo knjiga Who Built the Moon, koja pokazuje razne anomalije vezane uz sam mjesec i koje mjerima možda mogu biti umjetno tijelo i slično. Ali o to potom. To bi bilo od mene sve. Hvala na pažnji, da ne kažem, da ne citiram naše bivše trenere, dođenja i hvala na suradnji. I da, uvijek zaboravim, kažem si da neću, znate, vi ste tu bila tu mene, ja tu pričam, ali vidite tamo, jake snage, ja gledam, pa za svaka firma ima ljudi u potporu, koja je vidite, koja je ono, buk, vesno, i tako. Evo, to je AGM, Miro Škec iz AGM-a, siva eminencija, koju morate pozdraviti pljeskom, jer ovo mi je kuće sa te snige, pljeskama. I to mi je jako mnogo, da ja radim ovo što radim, to mi je nama stvara riječni izbog inspiracije. U samom slučaju, kak se zove, on je dovoljno sve te knjige i kak se zove, mi se družimo na putovanje, vjerujemo sutra još u Vukovar pa u Osijek. Hvala na pažnju, ako
Sada ako neko ima nekih pitanja da ne zavaramo ljude, čuću se vam uvod po vodniku. Ako nema, možete se prolistiti, zapravo ove knjige imate ih tamo na ovom stolu. Ništa, to je to. Doviđenje, dovidimo se na vrijeme, preko rači nisam. Sada ti